Prije svega lijep pozdrav. Ja sam Ana Butina, živim u Cerovcu. Na 15. godini Agronomskog fakulteta u Zagrebu, smjer ekološka poljoprivreda i agroturizam. Nakon završetka studija htjela bih ostati u Slunju i naravno zaposliti se u svojoj struci. Tijekom studiranja sa fakulteta sam obišla mnoga mjesta gdje sam vidjela da su ljudi od ničega napravili nešto, a mi koji imamo potencijala, zato da nismo napravili gotovo ništa. Žalostno je da naša mladost svoje bolje sutra gradi u drugim sredinama, od Slavonije pa sve do Dubrovnika. Upravo zato ja sam odlučila ostati, primijeniti stečena znanja i promijeniti nešto. Idemo raditi!